Muškarci često ne znaju kako reći što osjećaju. Ne zato što ne osjećaju, već zato što su naučeni da to ne smiju. Tuga se skriva iza šale, strah iza šutnje. I kad ih pitaš što ti je, reći će ništa. A unutra vrište. Žene rijetko traže ono što im stvarno treba. Ne jer ne znaju, već zato što su umorne od neuzvraćenosti. Ne traže da ih razumiješ odmah, niti da sve znaš, samo da budeš tu. Da pitaš kako si i da čekaš stvaran odgovor, jer prisutnost je veća od poklona, a pažnja od riječi. Parovi se rijetko raspadnu zbog drame, nema eksplozije, nema vikanja. Udalje se tiho, kad zagrljaj postane rutina, kad dani prođu bez kako si stvarno, kad se prestane pitati, slušati, gledati, ljubav se ne gasi naglo. Umire u sitnicama koje više nitko ne primjećuje. Ljubav se ne izražava velikim riječima, već u tišini koju popuniš, pogledom koji ne skreće i prisutnošću koja ne traži opravdanje.